Šargija. Ja sam Nikol Zovko. Učenica sam 4. A razreda osnovne škole Žitnjak. I 1,5 dana sviram šargiju. Šargiju sam prvi put vidjela kod svog oca. Kod kuće imamo 2 šargije i volimo ih zajedno svirati. Tatin prijatelj uči me svirati šargiju, a osim šargije zna svirati jako puno instrumenata. Šargija je tradicijski žičani glazbeni instrument koji je rasprostranjen u Bosni i Hercegovini te u drugim dijelovima Balkana. Pripada skupini tamburaških instrumenata i odlikuje se dugim vratom s pragovima te drvenim rezonantnim tijelom. Šargija se sastoji od nekoliko važnih dijelova. Glava nalazi se na vrhu instrumenta. Na njoj se nalaze klinovi za ugađanje žica. Vrat, dugi i uski dio instrumenta po kojem svirač pristišće žice prstima kako bi proizveo različite tonove. Tijelo, rezonantna kutija, šuplji drveni dio instrumenta koji pojačava zvuk žica. Glasnjača, gornja ploča tijela preko koje prelaze žice i koja prenosi vibracije. Žice, metalne niti koje vibriraju i stvaraju zvuk kad se trzaju. Otvor za zvuk, otvor na tijelu instrumenta kroz koji izlazi zvuk. Svira se trzanjem žica pomoću trzalice. Ili prstima. Ovaj instrument ima važnu ulogu u narodnoj glazbi. Njezin prepoznatljivi zvuk prati narodne pjesme, plesove ili različite svečanosti. Šargija se često svira zajedno s drugim tradicijskim instrumentima poput violine, harmonike ili saza. Tijekom povijesti bila je važan dio kulturne tradicije mnogih krajeva, a njezina popularnost traje i dan danas. Mnogi glazbenici
i kulturno-umjetnička društva njeguju umijeće sviranje šargije, kako bi sačuvali bogatu narodnu baštinu. Smatram da je šargija vrlo vrijedan instrument jer predstavlja dio naše tradicije i kulture. Poznata je po vedrom i ritmičnom zvuku koji stvara ugodno ozračje na narodnim okupljanjima. Njezin zvuk povezuje ljude i prenosi običaje s generacije na generaciju. Zato je važno čuvati i njegovati ovaj instrument. Čekaj. Ko cura da ode, a? Sad si ko dobro jutro Hrvatska. Da. 3, 2... Sada slijedi trenutak tišine. Onaj poseban trenutak kad se cijela dvorana malo smiri, a iz te tišine izraste nešto najljepše. Zvuk šargije. Kažu da šargija ne svira samo note, nego i uspomene, tradiciju i srce jednoga kraja. Danas će nas posjetiti koliko jedna mala melodija može ispuniti cijelu dvoranu. Na šargi ajmo malo na